Dobar dan svima. Danas pričamo o uzrocima neprijatnih osjećanja. Kada sam ranije pričala o neprijatnim osjećanjima, pomenula sam da neprijatna osjećanja ne treba da ignorišemo, ne treba da potiskujemo, već su neki od vas više puta ovo čuli, već da treba da tragamo za uzrokom tih neprijatnih osjećanja, a potom treba taj uzrok da razrešimo. Na taj način ćemo razrešiti i samu pojavu neprijatnih osjećanja, jer su neprijatna osjećanja zapravo signali koji su nam ukazivali da nešto u našoj duši ne funkcioniše kako treba. Također sam u jednom od ranijih videa pomenula jedan od uzroka neprijatnih osjećanja, a to su naše nezadovoljene potrebe. Danas ćemo govoriti o ostalim uzrocima neprijatnih osjećanja. Uzroci neprijatnih osjećanja dele se na tri grupe. Mogu biti spoljašnji, psihološki i duhovni uzroci. Prva grupa su spoljašnji ili objektivni uzroci. Pod spoljašnjim uzrocima mislim na određene okolnosti, situacije, događaje koje nam se dese, a također tu spadaju i neke odlike našeg nervnog sistema, na primjer hipersenzitivnost ili neka naša telesna stanja koja u tom trenutku imamo i proživljavamo, kao što na primjer može biti hormonski disbalans, može biti da nas hvata neki virus ili da imamo neku bolest telesnu i tako dalje. Često se događa kada mi u savjetovalište dođe osoba koja kaže da se već dugo vremena osjeća prilično loše, da je ili razdražljiva, ili utučena, ili nervozna, a ne zna zbog čega. Tada je jedno od prvih pitanja koje ja postavim sljedeće. Kako je vaše zdravlje u prethodnom periodu bilo? A potom pitam šta se događalo u vašem životu u proteklom periodu od kada vam traje takva jedna, kako da kažem, takav jedan pad raspoloženja. Najčešće se ispostavi da je osoba ili imala selidbu u proteklom periodu ili neki raskid, ili se ispostavi da je osobi neko umro ili da je bila godišnjica smrti neke drage osobe. Ili da joj se dogodila neka neprijatnost, ili da je promenila posao, dobila dete, ili da je u godinama kada ulazi u menopauzu pa ima hormonski disbalans i tako dalje. Hoću da kažem da ne treba obavezno skakati, po znacima navode skakati, odmah na duhovne uzroke neprijatnih osjećanja pre nego što se istraži da li nešto na ovom spoljašnjem, objektivnom ili telesnom planu postoji nekakav uzrok koji može objasniti određena neprijatna raspoloženja koja osoba ima. Posebno se dešava da verujuće osobe kada dođu u savjetovalište kažu ja se osjećam loše ili tužna sam ili tužan ili nervozan ili razdražljiv zato što sam gord, zato što nemam dovoljno ljubavi i strpljenja prema bližnjima, zato što sam maloveran, zato što sam lenja, a u stvari uzrok može da bude jedan, da tako kažem, mnogo prizemniji. Druga grupa uzroka su psihološki uzroci. Pošto ova grupa uzroka poprilično velika i raznovrsna, ja ću pomenuti samo neke tipične primjere. Već smo rekli da uzroci neprijatnih osjećanja mogu ležati u našim nezadovoljenim potrebama duše, posebno ako od tih potreba pravimo idole. Pogledajte jedan od mojih prethodnih videa na tu temu, kako od potreba pravimo idole i kako nas to unesrećuje. Sljedeći psihološki uzrok neprijatnih osjećanja može da bude u nerealnim očekivanjima. O tome kako drugi ljudi treba da se ponašaju prema nama, šta možemo očekivati od strane drugih ako se mi prema njima ponašamo korektno i fer i sa ljubavlju i prihvatanjem i tako dalje. Zatim, od psiholoških uzroka mogu biti i neka nepravilna uverenja o sebi, o svojoj ličnoj vrednosti, o odnosima s drugima, o ljubavi, o sopstvenom uspehu, postignuću itd. Još jedan od psiholoških uzroka može biti neko potisnuto tugovanje, neko iracionalno strahovanje u smislu nekih katastrofičnih očekivanja koje nemaju podlogu u realnosti, neka potisnuta ljutnja, neka traumatska sećanja, na primjer neka neprijatna osjećanja i sećanja koja nam mogu prodreti u našu svesnost sada i ovde zbog toga što smo se našli u nekoj situaciji koja je samo po nekom elementu slična onoj traumatskoj situaciji. Sljedeći psihološki uzrok može biti u problematičnim psihološkim granicama. Ponekad se taj problem vidi u takozvanoj pojavi sazavisnosti. Misli se na zavisnost našeg doživljaja lične vrednosti od toga kako nas procenjuju drugi ljudi i gajenje zavisnosti naših osjećanja, potreba, stavova, doživljaja realnosti od osjećanja, potreba, stavova i doživljaja realnosti drugih ljudi. Sazavisnost je prilično jedna složena tema koju ću ostaviti za neki drugi put. Još ću dodati da jedan od psiholoških uzroka može biti poremećen odnos između različitih instanci naše ličnosti. U psihologiji, određenom pravcu psihologije, se te instance ličnosti nazivaju ego stanja. Pa tako imamo ego stanje roditelja, ego stanje odraslog, ego stanje deteta i ti delovi naše ličnosti mogu međusobno biti u jednom disbalansu, da ne kažemo čak i otvorenom rovovskom ratu. Kao što vidite, ponekad se čini teško da dijagnostikujemo samima sebi šta je nama u stvari, šta je uzrok naših neprijatnih osjećanja, upravo zbog toga što postoji popriličan broj psiholoških uzroka. Zbog toga nije loše i nije sramota i nije čudno i niste ludi ako se obratite psihologu na nekoliko ili više ili duže psiholoških razgovora kako biste zajednički sa psihologom odredili i prepoznali uzrok. Nije tako teško, nije baš toliko komplikovano i moguće je uz Božju pomoć i ponekad i uz pomoć psihologa otkriti šta leži u osnovi naših neprijatnih raspoloženja i stanja. Prelazimo na treću grupu uzroka neprijatnih osjećanja, a to su duhovni uzroci. O njima ću detaljnije govoriti u narednim videima, za sada ću samo pomenuti koji su. U duhovne uzroke neprijatnih osjećanja spadaju grehovi koje uporno činimo, zatim grehovne strasti koje su uhvatile korena u našoj duši, zatim ubačene pomisli, odnosno misaoni predlozi koji dolaze od nečistih sila, da, u zagradi bih rekla da đavo zaista postoji, i u duhovne uzroke također spadaju neke naše duhovne zablude o Bogu. Na primjer, za sad ću pomenuti samo jednu koja je poprilično česta, a to je da Bog kažnjava i za najmanju sitnicu, najmanji naš neki prekršaj ili neku nepravilnost koju uradimo, a na drugoj strani tog ekstrema, iste te zablude, stoji da je Bog samo ljubav, da Bog nikoga i nikada ne kažnjava, da će svi biti pomilovani i da nikoga Bog neće osuditi na pakao. To bi bilo za sada sve što se tiče uzroka neprijatnih osjećanja. Kažem, o tome ćemo pričati i nadalje. Vi mi u komentarima napišite kako vam se čini generalno ova tema, imate li nekih dilema i pitanja kada ste čuli ovakav jedan sažeti pregled uzroka neprijatnih osjećanja. I za vas koji ste se možda tek sad priključili i počeli da pratite ove moje videe, ono što ću vam predložiti jeste da ispod naslova videa pogledate u opisu videa. Tamo se nalazi link ka playlisti svih mojih dosadašnjih videa koji su poređani po redu. Tako ćete moći sistematično da pratite ovu temu duše sa stanovišta pravoslavne psihologije i na taj način ćete izvući najviše koristi za sebe. Svako dobro od Gospoda i vidimo se opet uskoro. S Bogom!